Poštovani gledatelji, dobro došli u ZIP. Prva žrtva bolesti zapadnog Nila u Zagrebu. U klinici za infektivne bolesti Fran Mihaljević od tog je virusa preminuo 84-godišnji muškarac, što je druga žrtva te bolesti u Hrvatskoj od pojave prvih oboljelih početkom srpnja. Nakon Osijeka, prva žrtva i u Zagrebu, i ovog puta stariji muškarac. 84-godišnjak preminuo je preko vikenda, u kom je bio zadnjih mjesec dana. Preko vikenda je preminuo jedan od naših bolesnika koji su prošli tjedan bili kritično. On je bio i najstariji, 84 godine, dugo je ležao kod nas jedno mjesec dana i stanje svijesti mu je cijelo vrijeme bilo duboko poremećeno, nije ni došao k sebi. Razloga za paniku, kaže doktor Kutleša, nema, no bitno je još jednom napomenuti da su najugroženiji oni stariji od 60 godina. Panike nema, dakle, bolest je teža forma bolesti, najčešće kod starijih, prethodno već od nečeg oboljelih ljudi, pa tako je ovaj slučaj kod nas. Dobra vijest je da se ljeto polako bliži kraju, pa bi uboda komaraca trebalo biti sve manje. Vrijeme je još uvijek, kak bi rekli, bablje ljeto, dakle još uvijek je toplo i dok tak budemo imali i komaraca. A čim to prestane, ja očekujem da bi to moglo biti negdje kroz nekakvih možda par tjedana, da će se i ta epidemija smiriti. U klinici za infektivne bolesti još je 4 pacijenata oboljelih od virusa zapadnog Nila. Svi su iznad 65 godina i još uvijek su u kritičnom stanju. Ispred škole, policijski automobili, policajci u civilu i Marica s interventnom postrojbom iz kuće Zahirovićevih, gdje se prošlog tjedna odigrala jedna od najvećih oružanih drama dviju romskih obitelji, ne čuje se puno, a u školi preko puta roditelji u strahu na nastavu prate svoje školarce. Koliko će izvanredna situacija u komercu potrajati, to još nitko ne zna. Kako svoje dijete pustiti u školu koja se nalazi svega 10 metara od poprišta sukoba automatskim oružjem i ne biti u strepnji sve dok nastava ne završi? Definitivno nije lako biti roditelj danas to. Naravno da nije, pogotovo ovako prvi, drugi razred. I za ove velike je strepnja, međutim oni nekako smatramo da su možda prisebni pa će se bolje snaći. Za ove male nam je malo problem. Došla po unuku, a ne ujutro u školi. Kako se osjećate? Bojite li se za sigurnost svoje unuke? Pa naravno. Ovo je baš bilo grdo. Je bilo i, mislim, ja sam u Vukomercu 40 godina, nikad tako se nešto nije dogodilo, jel? Tako da je za djecu, naravno da je za sve nas, pogotovo za djecu. U škole se dakle vratilo 70% djece. Policija roditelje uvjerava kako razloga za brigu više nema. Uskoro će u i oko škole biti postavljen video nadzor. Neki se doduše pitaju zašto to nije napravljeno puno prije, jer možda bi se i slučaj razriješio puno prije. Ovako svaka od savađenih obitelji uvjerava kako nitko od njihovih članova nije pucao, što zaista zvuči za nepovjerovati. Problem je i dalje tu, a nismo riješili zapravo ništa, ali tako? I dalje to sve stoji kak je stajalo, tu su opet se muve i tu da neke pjesme, plesovi. Nije to, mislim, rak kad se ide odstraniti, morate ga operirati i odstraniti, to je to, prvo jedno. Tu se onda ponovno i potežu pitanja ostanka ili odlaska obitelji Zahirović, koji su ovdje 40 godina. Oni su navodno rekli kako su spremni otići, ponudili im se adekvatna zamjenska kuća u Splitu, gdje se, neslužbeno doznajemo, odvija i većina posla kojim se oni bave. Prošloga petka, podsjetimo, ovdje je organiziran i prilično bizaran piknik kojim je gradonačelnik roditelje htio uvjeriti u sigurnost kvarta. Da, zapravo me je uvjerilo me na način da sam ja dobio ovoga prekršajnu prijavu. Na što? A ne znam, ispalo da sam vrijeđao policiju i tako. Sad moguće da jesam, ne znam, ja se ne sjećam zaista, ali kažem, to je tako ispalo na kraju. Dok recimo oni tu koji su opet pravili, opet tad probleme, isto nisu baš dobili nekakve prijave, bar ja nisam primijetio. Tako da, nisam baš, eto, ni uvjeren, ni siguran jako. Ali ovo što su dolazili na piknik, piknikirati tu nakon ovoga, to su katastrofe. I još se s tim pogoršala stvar, s tim piknikom i dolaskom pojedinih osoba, jel? Tako da, mislim, ja imam takav osjećaj da evo, pojedine osobe su još tu izazvale revolt veći kod roditelja i kod svih nas, naravno. Većina će roditelja uz to svoje klince u školu i iz škole pratiti svakodnevno, što ukazuje na stupanj povjerenja prema institucijama koji ih uvjeravaju suprotno. Znači, dolazit ćete koliko dugo s njima? Sve, do kraja sad, mislim, nema tu, ići će do kraja u škola. Dok ide škola, dok je u školu, ići će. Znači, ići ćete skupa sa djetetom svaki dan u školu? Svaki dan. Svaki dan u školu s njime uzimam i vraćam, jer ja sam daleko. Imam tri stanice, 4 do
do busa i tako, eto. I sad ćete pratiti unučicu do škole svaki dan ili? Svaki dan, svaki dan. Hvala Bog, tu smo blizu, svaki dan. Tako da, da. Ali nadamo se da će se stvari srediti, mislim, i moraju, nešto mora neko. Da. Šta mislite, koje je zapravo najbolje rješenje situacije? Teško je to sad reći, bilo što, mislim, ne znam. Velim, takve se stvari, ti ljudi tu žive od 70. u Vukomercu, jel? Nije se tak događalo, ali evo, dogodi se. Bilo bi puno bolje da se slične situacije ipak nikada više ne dogode. Policija do daljnjega ostaje na terenu, roditelji i djeca, mogli bi se reći, do daljnjega, nažalost, ostaju u strahu. Kakav dan za gradonačelnika Milana Bandića, otvorio je novu 88. fontanu u Zagrebu, i to ni manje ni više nego u psihijatrijskoj bolnici Vrapče. 12.30 popodne, radni dan, horde suradnika, gradski pročelnici, njihovi zamjenici, ljudi iz holdinga, raznih zavoda, prijatelji, suradnici, svi su prisustvovali događaju dana. Vi samo kažete... Bandić. Ne, ne, vas dvoje, ja sam logistika. Evo ga, izvolite otvarati. Evo. Može još jedno pitanje, molim vas, gospodine Bandić. No ipak nije moglo, jer na pitanje o mirovinskoj reformi rekao je sve u svoje vrijeme. Da, kako kaže, ne zasjenimo događaj. Lijepu fontanu, to se mora priznati. Ovo je predivni zen zvuk vode koja smiruje, trebala bi smiriti i pacijente i posjetitelje i doktore, sve jednostavnom borakem učiniti ugodnijim. Prvo, ne bih htio izdvajati naše pacijente od drugih ljudi. Ako prosječnom čovjeku ovo djeluje umirujuće, ako mu je to lijepo, onda je to sigurno i našim pacijentima. Istina, ako igdje fontane kao male prirodne oaze, dobrodošle su baš na ovakvim specifičnim lokacijama, a u njima pak sve zna autorica velike većine raznih zagrebačkih fontana, poput čuvenih kod NSK. Postavljene su mlaznice koje, kao kod svake fontane, još malo treba da to se uskladi rad vode koja će tu žuboriti. Tako će se uzdizati i do 5-6 metara. Obnova je trajala više od pola godine. Ne obnavljaju se samo u bolnici Vrapče fontane, odnosno fontana. Pri kraju su i radovi na odjelu, ajmo reći, za neubrojive zločince sa zidovima i do 5 metara. Opremanje će trajati negdje do 15.11. i 15.11. na 139. obljetnicu bolnice će biti ova zgrada otvorena. Otvorena za najgore neobrojeve zločince i psihijatrijske slučajeve, s jakim osiguranjem koje sigurno nije potrebno pak na jednom drugom dijelu kompleksa bolnice, gdje je trenutno gradilište novog odjela za starije iznad 65 sa psihičkim tegobama. Oni meni tvrde da će krajem 5. mjeseca iduće godine to biti gotovo, ali ajde budimo realni, neka bude ipak prije ljetnih odmora iduće godine. Može. I dok su radovi na oba spomenuta odjela teški na desetke i desetke milijuna kuna, ova nova mala 88. fontanica u Zagrebu porezne obveznike koštala oko 650.000 kuna. Vlada ne odustaje od reforme mirovinskog sustava, pa i unatoč protivljenju kako sindikata, tako i većina građana. No što to više znači? 90. godina prošlog stoljeća izborili smo toliko željenu slobodu, pa se možemo nečemu protiviti do mile volje. Buniti se, prosvjedovati. Problem je što su dragi naši vlastodršci zadržali mentalitet države i diktature iz čijeg smo se jarma spomenuti godina i otrgnuli, pa nikoga ne slušaju. Ukratko, kako je krenulo, radit ćemo do 100, a mirovinu primati u suhom kruhu i pokojem jaju ako bude novca. Poslušajmo što kažu naši sugrađani o mirovinskoj reformi. Prema prijedlogu mirovinske reforme od 2031. godine će se u mirovinu ići sa 67 godina. Prijevremeni odlazak će se strože penalizirati. Kako vi to komentirate? Pa, komentiram tako da, nažalost, onda odlaskom u mirovinu ostane nam jako malo godina života za nekakav dio koji smo željeli iskoristiti, a nismo mogli. Ne znam. Sindikati se tome protive, najavili su prosvjed. Pa, podupirem, da. Ovisi o zanimanju s čime se neko bavi. Imate neka zanimanja gdje ljudi su skloni ostati dulje i dobro se osjećaju, to obično na sveučilištima, različiti profesori i tako. A netko ko radi nekakav fizički zahtjevniji posao i tako, ne može možda toliko izdržati, a možda treba više individualni pristup. Pa jadno i žalosno. Ja sam u prijevremenoj, pa dobijam 1600 kuna, pa sad
platite režije 1500 kuna i to je to, šta vam ostane. Morate ići okolo čistiti i raditi. Ma strašno nešto, nemam šta reći. To je meni van svake pameti, ali situacija u društvu takva. Nažalost da se to moralo tako izglasati, ne? Evo, sindikati se ne slažu s time, najavili su prosvjede. Da, idem s njima u prosvjed. Čim više radite, tim je bolje. Ja imam 51 godinu, imala sam 51 godinu radnog staža i žao me što sam prestala raditi. To vam mogu reći. Jer imate zanimanje, imate, dan vam se ispuni sa poslom, pogotovo ako volite posao i ako je plaća adekvatna vašem radu. Ali budući da ja ne živim tu i smatram da tu plaće nisu adekvatne niti za jednu struku svome radu, onda sam protiv toga da se produži radni staž. Ja mislim da je to jako loše jer ne mogu uopće zamisliti da neko sa 67 godina radi nekako zanimanje tipa ono, u ono što su nekad prije navodili, hitna pomoć, pa bi, znači gdje očekujemo od ljudi da budu u nekakvoj fizičkoj spremi, a kamoli sve ovo ostalo. Ja mislim da je to jako loše, ali dobro. Ne znam koliko je naše opće pitanje, odnosno koliko je naš odgovor važan i koliko je naše mišljenje važno. To je strašno. Tijekom 8 mjeseci ove godine u prometnim nesrećama na hrvatskim prometnicama život izgubilo 215 ljudi. Najsmrtonosnije su i dalje takozvane B ceste, no i autoceste još uvijek odnose previše života. Europski dan bez poginulih u prometu, zato je izvrsna prilika za promjenu svijesti vozača. Budete li se sutra vozili hrvatskim, ali i bilo kojom od europskih autocesta, na onim velikim panelima za prometnu signalizaciju uočiti ćete sljedeće poruke. Vozite oprezno na Europski dan bez poginulih na cestama, ne brzini, alkoholu, mobitelima i pojas glavu čuva. Iako su autoceste statistički najsigurnije, 4 puta manje poginulih nego na ostalim cestama, ističe se potreba dodatnog smanjenja ovog trenda. Stručnjaci kao posebnu opasnost uz brzinu i nedozvoljene supstance ističu pisanje tekstualnih poruka na mobilnim uređajima. U Europi gotovo 180 društava svakodnevno radi na smanjenju broja poginulih i teško ozlijeđenih na autocestama. Milijarde eura ulažu se u održavanje cesta, no sve je to uzaludno ukoliko građani ne počnu aktivno sudjelovati u prevenciji nesreća. Neka sutrašnji Europski dan bez poginulih na cestama stoga bude dan kada ćete i vi okrenuti novu stranicu kada je promet u pitanju. Miris hamburgera širi se gradom. Treći Zagreb Burger Festival i ovoga puta nije razočarao. Bogata ponuda hrane, pića, ali i glazbe na Strossmayerovom trgu svaki dan privlači mnoštvo domaćih i stranih posjetitelja. Tamo je i naša reporterka Mateja Ćorić koja će nam otkriti što se sve ukusno može kušati na ovom zagrebačkom burger festivalu. Na ovom festivalu stvarno se može kušati svašta od običnih burgera pa onih u umaku od viskea ili tartufa. Svoje kulinarske sposobnosti pokazuje 18 burger majstora, a mi smo u društvu jednog od njih. Pozdrav moj. Dobar dan. Evo, što nam to fino pripremate? Pripremamo burger iz našeg smokera koji je roštilj specijalno napravljen za pripremu burgera. Ima kapacitet od 150 komada. Burgeri se pripremaju otprilike pola sata u njima i karakterističnoga su slova B. Sastoji se od čiste govedine, od 15% dimljene govedine, 10% čedar sira i kuhaju se do temperature od 67 stupnjeva u kori kad imaju jezgre. Vi ste i nazvali ovu peć Burger Buddy, ako se ne varam. Tako je, to je Barbecue Burger Buddy, to je naš brend kojim proizvodimo peći već jedno dvije godine i s njima smo na tržištu i pripremamo njima meso. Što je ključno za dobar burger? Za dobar burger je ključno meso koje mora biti iz domaćeg uzgoja, ključna je priprema, ključna je temperatura, ključna je ljubav i prilozi. Evo, kako ste zadovoljni posjetiteljima? Odlično, odlično. Zbilja ljudi je strašno puno, valjda njuše jesen i kuraju kalorije u sebe, dosta se jede, dosta se troši i tako. Evo, dok vi pripremate moj hamburger, ja moram razgovarati još i sa Mijom. Ona je iz organizacije, osim bogate hrane, tu je i dobra ponuda glazbe. Evo, Mija, što još preostaje do kraja tjedna? Pa do kraja tjedna, danas imamo Tvan Džed, ekipa koja je jako genijalno zabavna za svačiji ukus.
Sutra imamo dvije DJ-ice, drago nam je da su ženske DJ-ice, DJ Rea i DJ Babylonska, a petak i subota dva velika DJ-a, Kenny Dope koji je nominiran za 4 Grammy-a i Huey Morgan, frontman grupe Fun Loving Criminalsa koji je DJ BBC radije. Zatvaramo sa Edgetti Coastingsom, dečki koji su se već domaćili ovdje kod nas u Zagrebu. Evo, pošto je ovo treće izdanje Zagreba, Zagreb Burger Festival, moram vas pitati kako ste vi zadovoljni posjetiteljima? Više nego zadovoljni. Prošle godine su nas malo iznenadili. Od 11 dana, 9 dana je padala kiša, a ovdje sve jedno prošlo 170 tisuća ljudi. Ove godine ima ih još više. Vidjet ćemo na kraju kako će biti statistika, ali naši najmoprimci, naši gostitelji ostaju bez peciva. Stvarno morali su se i još jedan put izorganizirati. Jako smo zadovoljni. Evo i dobra vijest za one koji su malo slabijih živaca, koji ne vole čekati u redu. Hamburgeri se mogu naručiti putem mobilne aplikacije. O čemu se radi? Pa radi se o tome da preko mobilne aplikacije naružite svoj hamburger i kada je hamburger gotov, mobilna aplikacija vas obavijesti eto da možete podići svoj hamburger i platiti. Kad za to vrijeme čekat hoćete, ali nećete čekati u redu. Za to vrijeme možete, na primjer, popiti naše festivalsko pivo Mercan ili poslikati se s klincima na nekim od naših fotopointova, posjetiti možda dječju zonu gdje se vaši klinci mogu dobro zabaviti i onda u miru sa obitelji i sa prijateljima normalno uživati u našim raznovrsnim burgerima. Hvala vam puno na obrazu. Hvala vama i uživajte. Dragi gledatelji, festival traje do nedjelje, pa vas pozivamo da uživate u najboljim burgerima, ali ne zaboravimo i koncertima, jer ovdje se svakim danom fino jede, pije i pleše do 23 sata, a vikendom čak do 1 sat. Bila je to Mateja Ćorić sa Zagrebačkog burger festivala. Mi idemo dalje. Gradonačelnik Bandić posjetio je jednu solinsku tvrtku koja ima pogone i u Zagrebu. Što je tamo radio i zašto je novinar vodio na svoj obilazak privatne tvrtke, saznajte u nastavku. Dakle, zašto je gradonačelnik Bandić odlučio obići privatnu tvrtku u Zagrebu i još sa sobom voditi novinare? Radi se naime o tvrtki koja samo u metropoli zapošljava preko 600 ljudi, a proizvodi dijelove za automobile koje izvozi diljem svijeta. 600 ljudi zaposlenih u gradu Zagrebu, 600 redovitih plaća i zadovolje naše ljude da mogu prehraniti svoje obitelji. To znači. I hvala Bogu da takvih tvrtki ima još i više. Bili bi sretni da imamo i tvornicu nekog automobila pa da ne vozimo to od Novog Mesta do Njemačke ili Rusije ili Južne Amerike, Meksika, ali možda jednog dana i to bude. Za sada moramo biti zadovoljni, za trebamo biti zadovoljni da imamo ovakvu tvrtku i ovakve ljude koji to suvereno vode. Njihovi kupci su neki od najvećih automobilskih kuća, a ulaganje im se, kaže predsjednik uprave, jako brzo isplatilo, te tvornica u Zagrebu postala jedna od suvremenih u Europi. Naša tvornica u Zagrebu je najveća i tehnološki najsloženija tvornica. U zadnje 4 godine uložili smo preko 250 miliona kuna u tehnologiju i razvoj i naravno da se to vraća sa kvalitetnim ugovorima. Osim ove tvornice, imaju i još 7 diljem svijeta, a gradonačelnik je istaknuo kako se nada da će ova još bolje poslovati, te tako zaposliti još veći broj Zagrepčana. Kako se umjetnici snalaze u kategoriji ili mediju u kojem do sada nisu radili, a tema im je zadana? Odgovor na to ponudit će 16. izdanje Festivala prvih, koji kao temu ima doba praznine. Čuvarica zaslona, naziv je rada kojim će se Vesna predstaviti na festivalu prvih. Radi se o video performansu koji je izveden na Bundeku, a nadograđen je i 3D animacijom. Umjetnica smatra kako ljudi screensavere, odnosno čuvare zaslona, biraju kao bijeg u nešto mirnije i ljepše. Znači svojvrsni bijeg u nešto što je tema ovog festivala, svojvrsni bijeg u neku prazninu od stresa, u prazninu od problema, obaveza i tako dalje. Ja sam to također sebi osobno shvatila u prazninu od teškoća fizičkog tijela, fizičkog postojanja. Vesna je samo jedna od umjetnica koja se prijavila na natječaj, te će na festivalu predstaviti svojvrstan debi u jednom mediju. Kroz 16 godina teme festivala bile su različite, od GMO-a i biotehnologije, medija i prava djeteta, pa do depresije. Ovogodišnja tema preuzeta iz naslova zbirke eseja Doba praznine.
Knjiga je relativno stara, ali su tendencije još uvijek tu. Dakle, kao što bi Susan Sontag rekla, mi više uopće ne možemo stvarnost percipirati bez fotografije. Mislim, to je i posebno vezano i uz novinare, ako nije bilo u medijima, nije se ni dogodilo. Od prošle godine većina festivalskog programa odvija se u centru KNAP, u kojem ovakvim multimedijalnim projektom razvijaju svoje alternativne grane. Meni je divna tema doba praznine i što mislim da je Ana uspjela složiti takav koncept da stvarno ovu temu koja mislim da nas tišti svakoga dana sve više i više pokrije sa svih mogućih područja. Festival traje od 28. rujna do 3. listopada, a moći će sudjelovati i građani. I to na grafičkoj radionici linoreza ili radionici pjevanja. Hrvatski košarkaši dotaknuli su dno. Ako se domaći poraz protiv Litve još i mogao prožvakati, nakon sinoćnjeg novog posrtaja kod Poljaka u Gdansku, šanse da Bogdanović, Šarić i ostali Anzulovićevi puleni odu na svjetsko prvenstvo svedene su na minimum. Kako na gotovo bezizlaznu situaciju gleda proslavljeni hrvatski košarkaški trener Željko Pavličević, pogledajte u nastavku. Kako sada stvari stoje, izgleda da će hrvatski košarkaši, ali i izbornik Manzulović, svjetsko prvenstvo gledati samo preko televizora. Izgleda da se ne nazire kraj pada hrvatske košarke. Zašto smo nakon Litve izgubili i od Poljaka, pokušali smo saznati od slavnog hrvatskog trenera Željka Pavličevića, koji se slaže da su nakon posrtaja pale teške riječi, ali dodaje s pravom. I ono što je nas sve zapravo šokiralo da smo mi bili u ovom trenutku skoro kompletni, zapravo kompletni, jel tako, sa 4 NBA igrača, da smo imali dve reprezentacije od kojih je Litva, ajmo reći školska, jedna tehnički i taktički vrlo dobra reprezentacija, opet bez naših igrača, da smo očekivali da se ta Poljska bi mogla dobiti, koja je jučer pokazala isto na zube. Ostavljen je gorak okus, jer ako ne odemo na svjetsko prvenstvo, ne idemo ni na olimpijske igre, dugo neće biti prave hrvatske reprezentativne košarke na glavnim pozornicama. Ne bi išao na čarobnjake ni na psihologe čak. Stvari su nekad puno jednostavnije. Ja vam moram kao trener reći, niti Dario, niti Bojan nisu u top formi. To je evidentno, njihova želja je velika, pogotovo Bojana treba sa svih strana mu čestitati, bez obzira na greške koje su se desile. No postoje još neki problemi. Neke stvari mi se ne sviđaju što se tiče van terena. Ne? U prvom redu sve hrvatske reprezentacije, kad je himna, drže ruku na srcu. Znači, ne govorimo o politizaciji, ne govorimo da li je to ova ili ona stranka, nego je to nešto što svaka zemlja ima svoj jedan simbol da bi se stvorio taj jedan timski duh. Ja na jednoj slici sam vidio da jedan dio našeg stručnog štaba to nije napravio. Nije to bitno, ali to govori možda o jednom zajedničkom duhu koji se treba možda napraviti. Primijetio je i anarhiju na hrvatskoj klupi. Postoji head coach. I to lijepo se kaže head coach i postoje pomoćni treneri. Od ta tri pomoćna trenera dva se ponašaju onako kako treba. A jedan si daje veća prava nego što bi trebao. Ja to govorim u interesu i Zule i reprezentacije tog mladog trenera, jer ne mogu dvojica ili trojica pričati istovremeno igračima. Ove su utakmice bile od velike važnosti za hrvatsku košarku, jer kaže Pavličević da su važne za stotinu djece koji bi se počeli baviti ovim sportom. Bitne su i za desetine košarkaških trenera. No nije sve izgubljeno, iako samo nas teorija drži u igri. Ja se nadam da možda kroz ove četiri utakmice, ako dva puta dobijemo Mađarsku, vratimo Poljskoj ovdje više od 5 razlike, da mi teoretski možemo ići dalje. Bili Pavličević prihvatio voditi hrvatsku košarkašku reprezentaciju. Što se mene tiče, gledajte, ja nemam nikakvog razloga da se guram, jer ako sam moram sa toliko titula i gdje god sam došao, bilo je neka titula, burat, onda je to apsurd. Glave treba podići s parketa i pokušati učiniti naizgled nemoguće. Možda sve još ipak nije izgubljeno. Sport i rekreacija, kultura, zabava i dobra glazba. Sve to stopljeno s prirodom parka Maksimir i recept za dobro provodje tu. Održana je naime 15. po redu manifestacija Maksimirske jeseni, namijenjena našim sugrađanima treće životne dobe. Kako je bilo u Maksimiru, pogledajte u nastavku, slijedi Zagreb danas. Se udravija, perjem od radića.
se udavija, perje modradića. A sada vrijeme. Do kraja dana pretežno sunčano sa slabim vjetrom. Najviša dnevna temperatura oko 28 ili 29 Celzijevih stupnjeva, navečer i tijekom noći niža. Pogledajmo sada i kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će i dalje biti pretežno sunčano i vrlo toplo. Vjetar slab, najniža jutarnja temperatura zraka oko 15, a najviša dnevna do vrlo visokih 29 Celzijevih stupnjeva. I bilo bi to sve u središnjim vijestima za jedan televizije. Večer njihovo izdanje na rasporedu je u 21 sat i 10 minuta, dok Zoom Zagreb možete pogledati od pola 10. U današnjoj emisiji bavimo se problemima u najvećoj oporbenoj stranci SDP-u, a s vama će tada biti kolegica Hana Tabaković. Doviđenja.